Nevene, kakvi su vam novi projekti i planovi za budućnost? Pa to je ono što je lijepo u našem bendu. Mi nemamo nikakve rokove, nismo vezani striktno rokovima da nam određuje kad šta mora biti. Neki plan je raditi single po single, pa dok se skupi dovoljan broj singlova, naravno da je plan album. Za sad smo na pola puta, tako da to su neki planovi, neki, a naravno da ono, čovjek se nada da će uspjeti u onom što radi, trudit ćemo se, radit ćemo koji do sada na pjesmama, evo, imamo već par pjesama u ladici, Ferco je napisao, ajmo reći, dobio inspiraciju s ovim singlom, piše ko lud, sve više pjesama, nećemo ih stići ni izdavati tom brzinom kojom on piše. Tako da evo, sad nakon ovog singla već je sljedeći u završnoj fazi, ponovno se snima spot, planiramo tamo krajem petog, početak šestog mjeseca izaći opet s novim singlom, pa tako, ono, radit ćemo single po single, album, to je neki leitmotiv benda, to je ono, ajmo reći neka smjernica, neki plan šta ćemo raditi. I čim više svirati koji do sad, već sad puno sviramo, u principu svaki vikend, tako da ono, nastavit ćemo s tom tradicijom. Ako želiš biti moja baby, prvo onog majmuna odjebi. Ako želiš biti moja draga, ne poteži za rep crnog vraga. Želiš biti moja baby, prvo onog davitelja sledi. Ako želiš biti moja draga, ne poteži za rep crnog vraga. Ako želiš biti moja, želiš biti moja, ako želiš biti moja, ako želiš biti moja, baby.
this song so many times. Too many people did me wrong. Now I know the truth is all I want. Walking around in the same old town, memories coming to my mind, but even here I'm denied. Crveni. Muzika postaje sve tiša. Ti i ja, to savršen je kraj za ljubav. Ljubav.
Recite neki savjet za kraj. Pa prvenstveno ljudi istražujte stilove glazbe. Moj savjet je kad se osjetite dobro u nekom stilu, kad se osjetite da ste to vi, da ste se našli, pokušajte napraviti nešto žanrovski slično tome. Moj savjet je prvenstveno bilo čemu što radite u glazbi. I dok ju stvarate, budite ljudi svoji. Nemojte kopirati nikoga. Jednostavno, publika je takva da će vas kad tad razotkriti. Ako ste svoji, onda će osjetiti tu iskrenu energiju da ste to baš vi i onda ćete, ja se vjerujem da je to neki put do uspjeha. Uvijek pjesma će naći put. Nije u današnje vrijeme jednostavno pjesmu plasirati. Baš zbog toga što je sve toliko dostupno preko interneta, pa je tu nekako nastala i prašuma, teško se izdvojiti u tome. Ali budite dosljedni sebi, uživajte u tome što radite, budite prvenstveno zadovoljni, sretni i to je neki put do uspjeha. Ljudi će prepoznat to. Nevene, hvala ti na gostovanju. Puno hvala što ste me pozvali, puno hvala te. Evo, pozdrav svim gledateljima, uživajte dalje u ovoj glazbi koju vam serviraju. Znam da samo kvalitetna glazba u vašoj emisiji, jel' tako? Hvala. Dragi gledatelji, bilo je to sve u današnjoj emisiji. Vidimo se ponovno sutra.